Poštovani slušatelji, evo došli smo i do najave našeg gosta Antona Kikaša, koji je uzeo sebi za pravo da najavi našeg sljedećeg gosta, što mu mi naravno i odobravamo. Vlatka Vukelić. Jednostavno mnogi od vas nisu čuli, ali imaju priliku danas da čuju za ime Vlatke Vukelić. Dobrodošli u program Hrvatskog radija Vancouver. Hvala vam lijepa na pozivu i lijep pozdrav svim vašim slušateljima. 3 djece imate, ali ste po zanimanju povjesničarka. Ajmo to nekako sastaviti u nekoliko riječi, ali prije svega toga kažite nam gdje ste rođeni, odakle nam dolazite obiteljski i kako je to sve ušlo u nekoliko minuta, ako je moguće. Pa da, mislim da je moje zanimanje na kraju krajeva od onoga što moja obitelj predstavljala u društvenom smislu. Oni su bili jedni od graditelja građanskog sisačkog društva, dakle druge polovice 19. stoljeća do kraja Drugog svjetskog rata, dakle do sredine 20. stoljeća. Jedan dio obitelji došli su kao građevinari iz Furlanije tada, radeći na željeznici, dakle Zagreb-Sisak zidani most 1862. i tako su se i nastanili u Sisku, dakle i dali su onaj društveni obol, sudjelovali su u svim društvenim segmentima od DVD-a do naknadno gradskog vijeća, dakle i svih mogućih, sokolskih društava, dakle sve što je bilo važno za društveni i politički život jednoga velikoga tada iznimnog grada, oni su participirali u tome. Isto tako jednim velikim dijelom bavili su se amaterski doduše i arheologijom, s obzirom da su bili građevinari i kao takvi su jednostavno gradeći te prve kuće u samoj sisačkoj urbanoj jezgri koje su imale duboke temelje, nailazili su na arheološke artefakte koji do tada nisu bili objavljeni i velikim svojim donacijama obogatili su današnju sisačku zbirku Arheološkog muzeja u Zagrebu za par tisuća primjeraka. I onda se dogodilo to da ja kao 4. generacija potomaka te obitelji napišem i doktorat upravo na tu temu, koja je bila u biti tih nekakvih 100 godina neobrađena. Nakon toga dakle, cijela obitelj propada 1945. Sa uspostavom komunističke vladavine, imovina im je konfiscirana, dolazi naravno do društvenog zalaska, međutim obitelj održava latentno bogate socijalne kontakte koji su u tih 100 godina ipak uspjeli sklopiti i nekako je bilo potpuno prirodno da ja slušajući priče svoje bake, svoga djeda, dakle svih svojih ukućana o tome što Sisak jest i o tome u što se Sisak pretvorio tamo nekakvih 70-ih, 80-ih godina, kada je bio poznat kao nekakav industrijski megalopolis Jugoslavije. Međutim, to je jedna potpuno kriva percepcija koju je jugoslavenska historiografija počela nametati već tada, gdje jedno središnje Hrvatske, jedan doslovce grad hrvatskih pobjeda, je trebao postati kao nekakva industrijska lokomotiva Jugoslavije, gdje se zapravo gušila njegova bogata kulturna i povijesna baština iz jednih prijašnjih razdoblja koja su bila važna za hrvatski nacionalni identitet. Ono što isto tako tu treba istaknuti je činjenica da 80. godina već, dakle, i INA rafinerija Sisak i željezara Sisak postaju gubitaši. Dakle, ne treba propast tih velikih industrija tražiti u takozvanoj Tuđmanovoj privatizaciji. Njihova propast počela je već 10 godina prije toga i to se itekako osjetilo i kod samih zaposlenika i u samoj proizvodnji koja je postala izuzetno nekvalitetna. Međutim, to je opet jedan drugi fenomen s kojim se tek treba pozabaviti, ali čisto da ne bismo pričali sa ovacijama o toj fenomenalnoj jugoslavenskoj industrializaciji, jer toga nije bilo.
Međutim, postoje neki ljudi koji će se, nadam se, time pozabaviti u neko drugo vrijeme. Mene je životni put odveo prvo što se profesionalnog dijela karijere tiče u Gradski muzej Sisak, gdje sam ostala godinu dana. Tamo sam uspjela uhvatiti hvale vrijedne kontakte koji su mi pomogli u svim ostalim sferama što sam radila vezano uz arhivsku građu. Nakon toga dobijam posao kao asistent na Hrvatskim studijima, 2011. doktoriram i bila sam orijentirana na antiku na hrvatskim prostorima, dakle zadužena, ajmo to tako reći, za dio arheološke baštine. Na baštini je izrastao hrvatski nacionalni idiom. I to je nešto što sam ja nastojala povezati, dakle kako bih objasnila da ne znam, priče o pokrštavanju Čirila i Metoda u 9. stoljeću, jednostavno one se jesu dogodile kao jedan oblik društvenog djelovanja, ali nisu bile uopće do te razine značajne. Ono što je bilo itekako značajnije je bila činjenica da Hrvati svojim dolaskom na ove prostore već tada prihvaćaju kršćanski kulturni identitet, jer je on bio itekako snažan na ovim prostorima još od razdoblja Rimskog carstva. Isto tako treba reći da je kršćanstvo na hrvatskim povijesnim prostorima duboko ukorijenjeno već u 3. stoljeću nakon Krista. Dakle, svi ti kasniji takozvani pokrštivači su zapravo legli na jedno jako plodno tlo koje je postojalo već od puno ranije. Da. Tako da taj kompletan taj pokušaj za slavenizacijom ovog prostora još u tom razdoblju ranog srednjeg vijeka je potpuno pogrešno interpretiran. Da. Nakon, ajmo reći, moje uže specijalizacije sa starom poviješću, jednostavno shvaćam da je potreba suvremenog hrvatskog društva i da krenem u obradu nekih drugih tema koje su mi bile, ono što bismo rekli, lokalne, poznate. Upravo zato sam i dala ovoliki uvod za Sisak, jer smo imali priliku, osobno sam imala priliku, s obzirom da sam gradska vijećnica, nezavisna gradska vijećnica u gradskom vijeću grada Siska, imala sam priliku vidjeti kako se povijest može krivotvoriti na licu mjesta, kada je jedan od akata gradskog vijeća vrlo jasno napisao da je u Sisku bio koncentracijski logor za djecu 1942. godine, što apsolutno nije istina. Tada sam istupila, javno sam rekla za govornicom da to nije istina, da molim da tu rečenicu brišu iz akta, jer ja znam što znači spremanje arhive. Za 50 godina ovaj gradski akt u ovom obliku u kojem je spremljen postaće nekome dokaz za to da je logor postojao. Jer tako se, dakle, čuva, to je način čuvanja arhivske građe. Ukoliko je ona pohranjena bez određenog konteksta, neki mladi nadobudni istraživač za nekakvih 50 ili 100 godina moći će to interpretirati upravo na taj način. Dakle, i to je bio poriv, moj osobni poriv, da počnem istraživati i ove, ajmo to tako reći, prijeporne događaje u hrvatskoj povijesti, da ih na neki način, da postignem razinu svijesti da te događaje ne treba ignorirati, jer ukoliko ih mi ne interpretiramo, iako su oni možda vrlo nezgodni za interpretaciju, ljudi se ne vole baviti tim temama, to su teške teme, njih moramo reći, dakle mi ih moramo reći, mi se moramo njima zabaviti, moramo reći nešto o tome, moramo se početi baviti istraživanjem tih tema, jer inače će glavni istraživači tih tema postati Srpsko narodno vijeće i portal Novosti, što je apsolutno nedopustivo. Isto tako ono što moram reći, da mislim da povjesničari ne smiju bježati od tema nezavisne države Hrvatske, dakle one nisu nikakav bauk, one su nešto što se treba istražiti i treba se jasno i argumentirano reći što i kako je bilo. Povjesničari danas imaju strah od toga, većinom vam svi smatraju da ukoliko
kažu bilo što se događalo u tom razdoblju, pa taman i obrađivali, ne znam, pjevački zbor iz tog razdoblja, iz nekog grada, smatraju da će biti stigmatizirani. I to većinom od strane ovih takozvanih mainstream medija. Međutim, ako to nećemo raditi sami, ukoliko nećemo imati hrabrosti da se suočimo s time, čitat ćemo doslovce idućih 50 godina neku krivu napisanu povijest. Kao što je ova povijest sa kozaračkom djecom, recimo nešto s čime se konkretno sada zadnjih godinu i pol dana bavim, gdje sve jedan dokument mi upućuju na to koliko se brutalno lagalo. Kome to najviše odgovara da se sačuva ta laž, neistina i ljaga na hrvatskome narodu? Evo, vi ste mladi povjesničar, sve to što govorite jednostavno kao da se u toj Hrvatskoj o kojoj mi pričamo ne smije pričati. Zašto je to tako? Pa ja bih rekla da postoje određene interesne skupine. Postoje prije svega oni koji su baštinici nekih privilegija i svim silama nastoje te privilegije ne izgubiti. Dakle, kada bismo uspjeli, ajde da se tako kažem, srušiti neki globalni mit, možda bi i te privilegije došle pod povećalo javnosti, možda bi došle pod povećalo institucija, a to je, ja bih rekla, najveći problem. Tu, ne do Bog, kad bi se uplelo nekakvo sudstvo ili ne znam kada određene mirovine bi prestale biti nasljedne, tu bi onda kada bi određena grupacija počela gubiti vrlo na čudan način stečene stanove po nekakvim vrlo upitnim sudskim odlukama iz 46. godine, tu su dakle pravi problemi. To su osobe kojima nikako ne paše ajmo reći nova istina, odnosno to je jedina istina, a s druge strane mislim da velik dio politike u Hrvatskoj funkcionira po principu divide et impera, i u biti njima jako paše kada se mi ovako, ajde da tako kažem, loptamo po bokovima terena, kad niko ne ide u sridu. Vi ste vjerojatno imali priliku u svome radu povjesničara da iznosite istinu, međutim nemate potporu opće narodne vlasti. Bila ona, ja ću to sada iskreno tako reći, bila ona pod pokroviteljstvom HDZ-a, SDP-a. Možda ću reći nešto sad iz osobnog iskustva. Dakle, Jovanović kao ministar prosvjete, definitivno mogu reći da je bio jedan od najgorih hrvatskih ministara iz tog resora. Sve ono što je bilo vezano za Jokićevu kurikularnu reformu također je svoj zametak imalo iz tog razdoblja. Tako da ta politika je bila ciljana i ona je direktno utjecala na sadržaje, evo konkretno, dakle, povijesnih kurikula. Odnosno, dakle, na sadržaj onoga što će djeca iz povijesti učiti, pa ste vi tako dobili knjigu iz 4. razreda srednje škole, gdje djeca na 2 stranice uče o građanskom ratu, gdje maltene piše da eto nije i bilo cijeli domovinski rat na građanski rat. Time što morate znati da su hrvatski povjesničari jedna specifična kategorija. Već sam vam sad to rekla, dakle jedan dio ih se boji društvene stigmatizacije i ponašaju se, neću reći kukavički, nego oni sebe vide kao knjiške moljce koji ne žele biti na prvoj liniji fronte, oni se ne smatraju ratnicima, smatraju da ovo nisu njihovi ratovi, i da se čak mogu baviti nekim manje važnim temama i za to dobivati plaću. S druge strane, moja vizija hrvatskog povjesničara u datom momentu, dakle u trenutku u kojem danas živim, je ta da ja smatram da moram biti društveno odgovorna. Dakle, ja sam odgovorna vama, svoje djeci, dakle široj obitelji, ali i široj zajednici. Jedan dan sam u šali rekla da ne znam zašto hrvatska vlada nema svoj povijesni interventni tim
da doslovce kada netko iz, ne znam, međunarodne zajednice, pa čak i od ovih dežurnih hrvatskih naklapala, kada nametne neku temu, da doslovce mogu ljudima u koje imaju puno povjerenje, koji su stručni i elokventni, dati nalog, riješite mi to u mjesec dana, želim, ne znam, o Jasenovcu, želim sve taksativne podatke koji su do sada sakupljeni. O čemu mi možemo pričati kada ljudi kažu ajmo prekopati taj Jasenovac, nema potpore onih ljudi koji bi to trebali reći, pa dosta nam je te priče, idemo ga prekopati. Znači nema potpore politike, a politika je u Hrvatskoj čista dakle, nema trgovina. Da, dakle nas se sada na neki način tjera, da što više radimo preko projekata i ja podržavam tu politiku. Međutim, onda mi trebamo znati što su nam projekti od nacionalnog značaja. Mi ne možemo se baviti projektima, evo sad daću nekakav banalni primjer, ali to su projekti koji vam dobivaju sredstva, mislim čisto da znate što politika podupire, to su vam projekti tipa hrana i novovjekovlje. Dakle, to je povijest ni o čemu. Da. Dok imamo toliko otvorenih pitanja koja su itekako jasna kao pitanja i kao prijepori. I mi bi to upravo kroz projekte može plati 15 ljudi koji će ti idućih 5 godina raditi samo o tome. Ali što će biti izlazna bilanca toga? Nakon 5 godina ti ćeš dobiti taksativnu knjigu sa taksativnim podacima i činjenicama. Ja mislim da je to nešto što, rekla bih, možda u suvremenoj Hrvatskoj vrlo mali, ograničeni broj ljudi želi. Spomenuli ste i kršćanstvo u Hrvata. Slučaj blaženog Alojzije kardinala Stepinca. Uh-huh. Kako se vama to sve čini? Činjenice su tu, istina je tu, a i dalje se jedna druga priča servira. Zašto je to tako? Mislim da je najbolje tu priču započeti sa također činjenicom da je tek 2016. godine revizijom njegove presude donešeno njezino poništenje. Dakle, 2016. godine. A ajmo reći neki formalni uvjeti, iako se to već moglo i 1991. napraviti, jel? Dakle, imamo sudstvo samostalno, neovisno, jel? Od 90. godina. Međutim, trebalo je dočekati 2016. da se to dogodi i da se činjenično utvrdi, dakle da Županijski sud u Zagrebu činjenično utvrdi da je kompletan postupak i kompletna presuda politički montiran proces. Prema svim europskim i svjetskim konvencijama o zaštiti ljudskih prava i svim ostalim pravnim važećim propisima. Jel? Apsurdno je, potpuno je apsurdno o tom čovjeku govoriti drugačije nego li da je zaista bio blaženik i da je zaista bio svetac. Jer u uvjetima u kojima je on živio i radio i stvari koje je vrlo jasno govorio i artikulirao u trenucima koji su bili represivni, njega zaista stavljaju uz bok svecima. Da. Nitko nije bio toliko jasan u kritici svih režima u kojima je živio i radio kao Stepinac. Za Srb govori se godinama da to nije mjesto nikakvog ustanka, nego je mjesto pokolja, blizu je vašega Siska. Zašto hrvatska politika ne želi da upotrijebi znanje eksperata? Ne znam, dakle, da li je to kupovanje jedne manjinske političke strukture, političke i društvene strukture sa tim nekim, ajmo reći, oni tako misle da ih kupuju sa mrvicama, jel, pa da im eto nekako njihovo veselje upriličuju na taj način. Međutim, ono što iz toga proizlazi je da stvarno na taj način, ako već nismo uspjeli zabraniti održavanje tog skupa, mislim, tu se zaista evocira uspomena na pokoj. Dakle, u svim
humanim, zdravorazumskim državama jedno takvo obilježavanje divljanja nad golorukim stanovništvom je društveni apsurd. Moj stav je da bi takvo okupljanje trebalo biti zabranjeno. Ono činjenično uopće ne predstavlja okosnicu oko koje se svi političari koji tamo dođu okupljaju. Dakle, po meni je to bio akt jedne terorističke ćelije sada, koja se našla na teritoriju druge države i poklala je goloruk narod jer se oni nisu slagali sa politikom te države. Mislim, pa isto radi ISIL danas. Razumijete, to je kao da se slavi pokolj koji su počinili ISIL-ovci na nekom teritoriju druge zemlje. Da li vas smeta kada se često puta čuje pa rat je prošao, šta se vraćamo nazad, gledajmo na neke druge stvari i tako? Dakle, Ban Josip Jelačić imao jednu genijalnu izjavu kada je rekao da je narod bez povijesti kao čovjek bez rodnoga lista. I to je univerzalna istina. Dakle, to je kao da se pitamo zašto se, Amerikanci vraćaju stalno na Drugi svjetski rat ili na rat u Vijetnamu koji za njih nije slavno završio, a vraćaju. Da li smatrate da nekih povjesničara u Republici Hrvatskoj koji se bave sličnim poslom kao vi, jednostavno se lažima, izmišljanjima, manipulacijama, zatvaranjem javnog prostora o njima uskraćuje rad? Pa ja ću ovako reći, dakle, tko želi raditi ima prostor za rad. Treba biti dovoljno osobno hrabar i treba biti mudar. I trebate biti elokventni. Ovo ste dobro rekli, ukoliko imate prostor, stvari se pomiču vrlo brzo. Dakle, ali mislim, recimo, iz osobnog iskustva, mi smo imali doslovce osmišljenu medijsku kampanju vezano, na primjer, za Brezovicu i prvi partizanski odred. I samo na taj način smo uspjeli probiti medijski obruč mainstream medija. Ono što isto tako mogu reći, dakle, prvi put smo imali, prvi put sam prije 3 godine o tome javno progovorila na nacionalnoj televiziji. Dakle, iz godine u godinu vidi se da je sve manje nekakvih važnih izaslanika na tom obilježavanju nečega što se fakat nije dogodilo, jel? Dakle, čuje se, ali morate biti jasni, morate biti argumentirani. Morate osmisliti projekt. A sad, pojedincu to nije lako. Da. A institucija vam uglavnom to neće poduprijeti, znate. Da. Ja ne očekujem da odgovorite na ovo pitanje. Ne očekujem niti će se na vas naljutiti ako ni ne odgovorite. Možete i ne morate. Sve ove informacije koje dobijamo od gospodina Vukića o Jasenovcu, koliko vi osobno kao povjesničar vjerujete u to? Da li mislite da gospodin Vukić radi dobar posao ili ga treba eliminirati? Ne mislim, definitivno ne mislim da ga treba eliminirati. Gospodin Vukić je, ono što sam ja čula da se njemu stavlja kao najveći krimen, veli, ali on nije povjesničar. Pa da. To mi je bilo nevjerojatno smiješno, jer sam uspjela zaključiti da je prvi koji je napisao veliku monografiju u komunističkoj Jugoslaviji, jel, o Jasenovcu, isto tako novinar. I onda sam rekla, pa dobro, ako je mogao taj čovjek, a zašto ne bi mogao i gospodin Vukić, nije mi jasno. On je svjesno ušao taj proces, dakle, kopanja po nečemu za što je znao kako će javnost reagirati. Osobno mu skidam kapu na toj hrabrosti i na ustrajnosti. Ono što ga ja poznajem, čovjek je veliki gospodin. Imali smo jednu situaciju na jednom znanstvenom skupu, bilo mi je rečeno da se gospodina Vukića ne želi kao izlagača na tom skupu, iako vi kao izlagač možete prijaviti ukoliko imate neku dokumentaciju, skup koji god hoćete, pa će vas organizacijski odbor odbiti ukoliko smatra, jel, da tome nije samo mjesto.
Međutim, dakle, do te razine se pokušava blokirati njegov rad, da to je stvarno kršenje ljudskih prava. I gospodin Vukić to živi dan danas i bez obzira na to ide dalje. Jer je svjestan važnosti trenutka i svjestan je važnosti onoga što radi. A sad da ne odem i korak dalje i da ne kažem, jer ako neće on, a tko hoće, došli se tako. Šta da vam kažem, namjerno sam vas to pitao, ne, i rekao sam vam da ne morate odgovoriti, gospodina Vukića osobno poznam, razgovarao sam s njim, upoznao sam ga u Hrvatskom državnom arhivu gdje dole radi i posebno mi je bilo zadovoljstvo i kažem, čovjek normalan, čovjek želi da se nešto radi. Evo, došli smo i do kraja, poštovana gospođo Vukelić, evo ne znam sad da li imam pravo da vam čestitam tih 40 godina među prvima. To je 23. Želja mi je bila da našim slušateljima više predstavimo vas. Sljedeći puta ćemo razgovarati o nekim stvarima koje vi iznosite, a trebale bi biti češće i vezane okvirima, informativnim stvarima o našem hrvatskom narodu, jer ipak istina nas vodi u bolji život i kao što ste i sami rekli. U moje osobno ime, u ime slušatelja Hrvatskog radio programa, ne u ime novinara, i kao što je gospodin Vukić nije povjesničar, ali mi je posebno zadovoljstvo i drago što sam na ovaj način i sa ovoga mjesta voditelja i urednika radio programa upoznao pregršt divnih ljudi, prije svega nacionalno osviještenih i ljudi s kojima je čast razgovarati, evo i kao što sam i s vama imao priliku. Gospodin Kikaš koji je bio evo prije nekoliko minuta, 10-15 minuta zajedno s vama u programu, podijelit ćemo ovih 60 minuta zajedničkog druženja. Želim vam puno uspjeha, želim vas ponovo u programu Hrvatskog radija Vancouver, a poštovani slušatelji, nadam se možda jednoga dana i da imamo gošću, poštovanu Vlatku Vukelić iz Hrvatske, povjesničarku kojoj sigurno trebamo napraviti prostor. Evo, vi možete izdvojiti sebi ono što mislite da je najbitnije da kažete i da se obratite našim slušateljima po vašem izboru bez moga pitanja. Izvolite. Pratite nas, gledajte pojedinačno što ljudi rade, mi nismo ono što predstavlja možda nekada aktualna hrvatska politika, jel? Kao što možda mnogi su htjeli ili nisu htjeli da ih se recimo poistovjećuje sa Pavelićevom Hrvatskom ili ako su bili žitelji Titove Jugoslavije nisu bili automatski i titoisti, jel tako? Tako ni mi danas nismo u Hrvatskoj, jel, pripadnici nikojeg, ajmo to tako reći, političkog režima, jel? Ljudi smo sa vlastitim stavovima, želimo da Hrvatska postane ono što Hrvatska može biti. Međutim, to će se dogoditi tek ukoliko ćemo imati nezavisno školstvo koje je ključ i majka svih napora, nezavisno pravosuđe, a tek onda će politika doći na one prave stvari, dakle i formirati društvo u segmentima u kojoj joj je dozvoljeno da to čini. Treba pomoći malom čovjeku, ne treba pomagati političkim strukturama. Dakle, s time se pomažu samo interesne skupine, to je glupo. A interesne skupine su zatvoreni krugovi u koje mali čovjek, prosječan Hrvat, vrlo teško ulazi. Eto, možda presnažna poruka za kraj, međutim od srca, iskrena je. Poštovani slušatelji, zadovoljstvo mi je bilo potrošiti vrijeme. Mir i svako dobro nek vas čuva, dragi Bog, a svima onima koji žele nešto više da čuju, da upoznaju lik i djelo Vlatke Vukelić, možete posjetiti našu web stranicu radiovrt.ca ili direktno ukucati vaše ime na internetu i neka vas malo bolje upoznaju. Još jednom, imajte ugodan odmor i prisjetimo se da jesen dolazi i da dolaze i radne obaveze, je li tako? Je, tako je. Hvala vama na prilici.